Posjetioci na Međunarodnom sajmu turizma i gastronomije imaće priliku danas i sutra da vide asortiman i ponudu više od 80 izlagača u hotelu Drina, kako iz zemlje, tako i iz regiona. Organizatori ističu da ovaj osmi po redu susret turizma i gastronomije na jednom mjestu može da se pohvali bogatom ponudom koja će ispuniti očekivanja svakog posjetioca. Osnovni cilj manifestacije je ono što turistička organizacija i treba da radi, a to je da grad Bijeljinu približi turistima koji dolaze, da im pokaže šta to grad nudi. A svakako i ovdje su došli ljudi iz drugih zemalja, recimo iz Srbije, da ako ništa, makar učimo na dobrim primjerima kako to oni i šta nude oni turistima kad ih posjećuju. Osim upoznavanja potencijalnih korisnika, usluga mnogobrojnih izlagača i njihove moguće međusobne saradnje, svakako je ovakav vid prezentacije dobar i za sam razvoj turizma Srpske, potvrdio je ministar trgovine i turizma Republike Srpske Predrag Guhaković. Sigurno sajam kao manifestacija je značajno ne samo za lokalnu zajednicu, nego i za cijeli prostor koji pokrivamo sa ovim sajamskim događajima. Sigurno je to jedna dobra promocija svega onoga što se na ovom prostoru radi, događa, i siguran sam da ova manifestacija pokazuje da grad Bijeljina zaslužuje da bude jedan od sajamskih prestižnih gradova u Republici Srpskoj pa i u Bosni i Hercegovini. Nastojanje resornog ministarstva je da u narednom periodu spoji vjerski turizam sa turističkim, prirodnim i ugostiteljskim potencijalima Semberije, kako bi na taj način povećao broj turista koji je u prethodnom periodu u značajnom porastu. Zanimljivo je da na ovogodišnjem Međunarodnom sajmu turizma i gastronomije u Bijeljini učestvuju i predstavnici Termi Čatež, kao i specijalne bolnice Merkur iz Vrnjačke Banje. A cjelokupna manifestacija biće otvorena za posjetioce još sutra do 13 časova, koju prate niz kulturno-zabavnih sadržaja.